Nagradni fond od 12.000 konvertibilnih maraka u trećem izvlačenju sretnog uplatnog mjesta u ovom ciklusu podijelit će igrači iz Visokog koji su protekle sedmice kupili žute bingo listiće na prodajno uplatnom mjestu Lutrije Bosne i Hercegovine u ulici Doktora Đananovića broj 8. Sreću u ovom mjestu donio igrač iz Breze Enes Frljak koji je svoj dobitni listić kupio u Visokom i koji mu je donio novčani dobitak od 1000 konvertibilnih maraka. Redovan igrač TV binga, znači kako me gdje put navede, u kojem gradu kupim bingo i žuto i crveno igram. Jednom sam dobio 5000, u Zenci, u Aske Borića kupio, dobio 5000. Bilo je neki na džokeru dobitaka peteraca, evo sad sam sretno uplatno mjesto dobio u Visokom. Pored dobitnog listića gospodina Enesa, protekle sedmice na ovom mjestu kupljen je još 61 žuti bingo listić i njihovi vlasnici će podijeliti nagradni fond od 11.000 konvertibilnih maraka, odnosno za svaki listić dobit će 177,40 konvertibilnih maraka. Za mnoge igrače ovo je bio najlakši put do lijepog dobitka. Ma nije bilo lakše nikad. Jeste zadovoljni? Naravno. Prijatno iznenađenje, nisam znao uzeo više listića da sam znao. A koliko imate listića? 3, ali dobro je, hvala Bogu, tamam. U dosadašnja 3 izvlačenja sretnog uplatnog mjesta posvećenog 4. vanrednom kolu TV binga najviše sreće imali su igrači iz Tešnja, Živinica i Visokog. Kome će se sreća usmijehnuti narednog petka, kada će nagradni fond iznositi 16.000 konvertibilnih maraka, ostaje da vidimo. Igrajte TV bingo jer sreća ide od grada do grada.